Perspektiva. Emisija koju vam donosi Evanđelska crkva Jajce. Perspektiva. Poštovani slušaoci Radio Jajca, kao što ste mogli čuti u našoj prošloj emisiji, nastavljamo sa predstavljanjem albuma koji se zove Buka vesela. Album je inspirisan psalmima iz Biblije, a u današnjoj emisiji govorit ćemo o psalmu broj 8. U biblijskoj numerologiji broj 8 je broj novih početaka i označava uskrsnuće i obnovu. Povezan je s početkom nove ere ili ere novog poretka. Na samom početku poslušajmo pjesmu s albuma Buka vesela. Oh,
Slušate emisiju Perspektiva. Današnju poruku nam donosi Edina Hajder, pastor Evanđeoske crkve u Jajcu. Kao što smo već u uvodu rekli, broj 8 označava uskrsnuće, obnovu i novi početak. Osmi psalam je napisao kralj David, koji je i sam u svom životu bio u prilikama koje su zahtijevale uskrsnuće i obnovu. Navedimo samo neke od biblijskih komentara na ovaj psalam. Ovaj je psalam nenadmašan primjer kakva treba biti himna, slaveći kao što i jeste i slavu i milost Božju, uvježbavajući tko je on i što je učinio, i povezujući nas i naš svijet s njim. Mnogi studenti teologije su nazvali ovaj psalam psalmom prirode, a neki ga smatraju mesijanskim. Pjesnik je u ovom psalmu prokomentirao stihove iz Postanka 1, pojašnjavajući važnost i ulogu čovječanstva u stvaranju. Psalam 8. Jahve, Gospode naš, divno ime Tvoje po svoj zemlji, veličanstvom nebo nadkriljuješ. U ustima djece i dojenčadi hvalu si spremio protiv neprijatelja, da postidiš mrzitelja i zlotvora. Gledam ti nebesa, djelo prstiju tvojih, mjesec i zvijezde što ih učvrsti. Pa što je čovjek da ga se spominješ, sin čovječi te ga pohodiš? Ti ga učini malo manjim od Boga, slavom i sjajem njega okruni. Vlast mu dade na djelima ruku svojih, njemu pod noge sve podloži. Ovce i svakolika goveda, i zvijeri poljske k tome, ptice nebeske i ribe morske, i što god prolazi stazama morskim. Jahve, Gospode naš, divno je ime Tvoje po svoj zemlji. Kao što vidimo, prvi i zadnji stihovi ovog psalma su isti. On započinje sa jednom izjavom, da je Gospodnje ime divno po svoj zemlji. Prepoznati Božju vladavinu na zemlji je vidljivo u svim psalmima koje čitamo. Priroda i cjelokupno Božje stvorenje je nešto što psalmi često opisuju. Oni daju tu veliku sliku. Odjednom obuhvaćaju cijeli svemir, kao što vidimo u četvrtom stihu. Gledam ti nebesa, djelo prstiju tvojih, mjesec i zvijezde što ih učvrsti. Od 7. do 9. stiha opisuje se postanak 1 i stvaranje svijeta. I reče Bog, načinimo čovjeka na svoju sliku, sebi slična, da bude gospodar ribama morskim, pticama nebeskim i stoci, svoj zemlji i svim gmizavcima što puze po zemlji. Na svoju sliku stvori Bog čovjeka, na sliku Božju on ga stvori, muško i žensko stvori ih. Činjenica da čovjek vlada, pod navodnicima, je bila Božja ideja. On je dao titulu čovjeku, da bude gospodar. To je dar, a ne pravo. Nažalost, taj je dar čovjek sam pogazio. Kakvu vladavinu nad životinjama i nad svom zemljom vidimo? Sigurno ne onakvu kakvu je Bog zamislio. Čovjek je uništio prirodu i još uvijek je uništava. Čovjek uništava i životinje, ne brine se o njima. Ili ih koristi za svoje neke hirove. Priroda nikad nije više patila kao što pati danas. Na koji način David vidi Boga? Kao onoga koji učvrsti mjesec i zvijezde i prstima napravi nebesa. Boga stvoritelja svega i vladara nad svim. I odjednom, u toj velikoj slici, David se spominje ne samo veličine Božje, nego i onih najmanjih. Nakon izjave da je Gospodnje ime divno po svoj zemlji i da je slavom nadkrilio nebesa, slijedi 3. stih. U ustima djece i dojenčadi hvalu si spremio protiv neprijatelja. Kao da David ne ide u istom tonu, ne ide prema Božjem veličanstvu, njegovoj sili i moći. Okreće se oko sebe, sad uočava neku drugu perspektivu. Ne samo onu odozgo, već i onu odozdo. Ne samo nebesku, nego i ovozemaljsku. Iste ove stihove citira sam Isus u Novom Zavjetu u Matejevom Evanđelju u 21. poglavlju. Ovo je trenutak kada Isus ulazi u Jeruzalem na magarcu i mnogi su ga dočekali sa hvalom i klicali. To vidimo u sljedećim stihovima. Mnogi ljudi razastriješe svoje haljine po putu, dok su drugi trgali grane, sa stabala te ih prostirali putem.
a narod što je išao i pred njim i za njim, klicaše: Hosana sinu Davidovu, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje. Hosana na nebu. Kad uđe u Jeruzalem, uskomeša se cijeli grad, te poče pitati: Tko je to? Svijet im odgovori: To je prorok Isus iz Nazareta u Galileji. Isusov dolazak tada u Jeruzalem donio je nelagodu i komešanje. Nakon hvale i klicanja u ljudima se stvara nelagoda. Grad se potresao njegovim dolaskom. Grad se pita ko je to, a svijet odgovara: To je prorok Isus iz Nazareta. Isus nastavlja sa drmanjem grada i sam njegov ulazak u hram je donio određen potres. Pročitat ćemo stihove od 12 do 16. Poslije toga uđe Isus u hram Božji. Istjera sve koji su kupovali i prodavali u hramu. Mjenjačima novca isprevrta stolove, a prodavačima golubova klupe. Te im reče: Stoji pisano, kuća moja neka bude kuća molitve, a vi je pretvarate u špilju razbojničku. U hramu priđoše mu slijepi i hromi, te ih izliječi. Kad glavari svećenički i književnici vidješe čudesa što ih učini i djecu što kliču u hramu Hosana sinu Davidovu, razljutiše se pa mu rekoše: Čuješ li što ovi govore? Da, odvrati Isus, a zar niste nigdje čitali? Ustima djece i nejačadi pribavio si sebi hvalu. Isus čisti hram od sveg mogućeg biznisa kojeg je čovjek u ta doba mogao započeti. Nije bio problem u biznisu, problem je bio u mjestu u kojem se taj biznis radio. Nisu se glavari svećenički i književnici toliko ljutili na prevrtanje stolova i klupa, koliko na činjenicu da je Isus liječio ljude u hramu. Kada su veliki svećenici i učitelji zakona vidjeli predivna djela koja Isus učini, naljutili su se. Kažu oni Isusu: Čuješ li šta ovi govore? A Isus odvraća: Zar niste nigdje čitali? Isus im citira upravo ovaj psalam. Čitali su oni, nemoguće da nisu. Poznavali su zakon i proroke, ali nisu to mogli povezati s njim. Nije im smetalo to što Isus stvara haos u hramu, nego što iscjeljuje i čini čudese u ljudskim životima. Smetala im je nelagoda koju je on donio. Uzdrmao je zemlju, uzdrmao gradove i u svemu tome je pribavio sebi hvalu, ne od velikana, književnika i svećenika, nego od djece i dojenčadi, od onih najmanjih, ali i najvažnijih. U samom centru ovog psalma imamo jedno pitanje s kojima su se hrvali mnogi, ne samo filozofi i teolozi, nego i obični ljudi. Što je čovjek da ga se spominješ, sin čovječi, te ga pohodiš? Pita se David zašto je Bogu bitan čovjek. Zašto ga se spominje, pohodi i brine za njega? Ovo isto pitanje postavlja i Job u Starom zavjetu. Što je čovjek da ga toliko ti cijeniš, da je srcu tvojem tako prirastao? Isto pitanje postavlja David u Psalmu 144. Što je čovjek da ga poznaješ, što li čedo ljudsko da ga se spominješ? Zašto Bog, čije je ime divno po svojoj zemlji, koji slavom svojom nebesa natkrili, koji učvrsti zvijezde i mjesec, koji stvori sve oko nas i svime vlada, izabra čovjeka da se brine za njega, još ga okruni slavom i sjajem? Neko će reći: Pa ja ne vidim baš da se Bog za mene brine i misli na mene. Ne vidimo jer ga ne poznajemo. Gdje se najbolje vidi Božja briga za čovjeka? Isus je tu brigu pokazao u svojoj trogodišnjoj službi na samom kraju. Isus je odgovorio na pitanje šta je čovjek i zašto je tako važan da ga se spominje. Dok smo čitali Novi Zavjet, vidjeli smo u Mateju 21.14. stihu odgovor na pitanje šta je čovjek. Vrijedan je izlječenja. Vrijedan da Isus prevrne sve i da dođe do koga treba da dođe. Njegov dolazak često stvara nelagodu i komešanje, pobunu i protivljenje. Rijetko je dočekan sa hvalom i slavom, osim ustima djece i dojenčadi, i par učenika koji su išli za njim. Šta je čovjek za Isusa? Toliko vrijedan da Isus i svoj život da za čovjeka. Za Isusa je čovjek vrijedan njegove smrti. U svojoj smrti na križu Isus je pokazao zašto smo mu važni, pokazao svoju brigu i odgovorio na pitanje koje se provlači kroz psalme. Odgovorio je na pitanje koje postavlja Job. Odgovorio je na pitanje koje postavljaju gradovi u koje je Isus ulazio. Tko je to? U Rimljanima 5, stihovi 6 do 8, Pavle govori sljedeće:
Krist je naime, dok smo još bili slabi, umro u pravo vrijeme za nas bezbožnike. Dakako, teško se umire za pravednika, a za dobročinitelja možda bi se tko i usudio umrijeti. Ali Bog pokaza svoju ljubav prema nama, time što je Krist, dok smo još bili grešnici, umro za nas. Za Isusa postoji samo jedna mjerna jedinica, a to je ljubav. Isus je pokazao svoju ljubav prema čovjeku tako što je umro za tog istog čovjeka. Dok smo još bili grešnici, Isus je umro za nas. Poslušat ćemo pjesmu Divno je ime tvoje, inspirisanu 8. psalmom. Slušate emisiju Perspektiva.
Rekli smo da broj 8 simbolično označava nove početke, uskrsnuće i obnovu. Isus je došao da ljudima pruži nove početke, da u uskrsnuću da vječnu perspektivu, pobjedi smrt i obnovi srušeno. Psalam 8 govori o tom veličanstvenom Bogu, čije ime je divno po svoj zemlji, i o tom istom Bogu koji se brine za čovjeka. Daje nam i nebesku i zemaljsku perspektivu. Podsjeća nas da smo dobili dar vlasti i da se brinemo za prirodu i cjelokupno Božje stvorenje. Čovjek može vladati ispravno samo onda kada je podložan Bogu koji ga je stvorio. Slušajte nas i sljedećeg utorka u 17 sati i 10 minuta. Pozdrav svima! Ti, samo ti voliš, a ne tražiš. Samo ti u snazi svojoj nježan si. Samo ti tamu moju rasvjetliš. Samo ti moje srce oživiš. Daješ mi, daješ mi nadu da ne ostavim. Daješ mi, daješ mi ljubav da svaki grijeh, tvoja milost od mene.
ti. Perspektiva. Slušali ste emisiju Perspektiva koju vam donosi Evanđeoska crkva Jajce. Emisiju je uredila i vodila Edina Hajder. Tehnička obrada Matt Hellier i Sanela Hajder. Za više informacija o emisiji, kao i za vaše komentare i pitanja, posjetite našu Facebook stranicu Perspektiva ECJ, Instagram profil Perspektiva ECJ ili nam pišite na e-mail adresu perspektiva ecj@gmail.com.